To je jedan hrvatski proizvod, hrvatski ljudi, znanstvenici, profesori sa sveučilišta zajedno s nama proizvode svoj proizvod, a to je edukacija mladih kadrova auto i karting sporta i prenošenje znanja ne samo o fizičkom, već i o psihološkom, marketinškom i svim ostalim cjelokupnim pogledima kako jedan vozač da bude kvalitetan, cjelovit i vrlo uspješan. Nakon nekoliko godina gdje smo u sklopu FINI grant programa, znači u sklopu svjetske krovne organizacije za auto i karting sport, bili prisutni i predali određene količine znanja kako sucima, tako i ostalima trenerima i ostalima u sklopu Auto i karting saveza, ali pod, rekao bih, vodnom kapicom i palicom kolega iz Engleskih saveza. Ovaj put po prvi puta dobili smo certifikat i autorizaciju da to radimo sami sa vlastitim znanjima, vlastitim mogućnostima i evo uz pomoć naših kvalitetnih profesora smo uspjeli to i omogućiti i dati to znanje našim takmičarima. Ovo iskustvo je bilo zapravo izvrsno za vozače mlade kao što smo mi. Prošli smo kroz razne teme, razne probleme autosporta, saznali smo jako puno korisnih informacija. Naravno, odmah ćemo ih početi koristiti, neke stvari su nam potpuno nove bile, nismo obraćali pažnju na njih, poput nekakvih aktivnosti van samog autosporta, poput prehrane, znači nekakve psihičke pripreme i ostalih tih stvari. Radujem se opet nekim novim sličnim projektima i nadam se da će ovo puno jače zaživjeti među nama mladim vozačima. Svako predavanje je bilo bitno, znači o nutricionizmu, o psihološkim pripremama, pogotovo oko fizičkim pripremama o kojima mi baš puno ne znamo, nemamo takve trenere baš u Hrvatskoj i svi nekako to malo zanemarujemo i mislim da su baš zaokružili priču da se stvarno trebamo početi malo više baviti o tome izvan auta, a ne samo sjesti i voziti. I zato mislim da su ovi projekti odlični i da bi ih trebalo biti puno više i puno češće. Uspjeli smo steći na ovom kampu novo iskustva, neke stvari smo znali od prije, s obzirom da smo mi malo starije i iskusnije vozačice, ali puno toga smo naučili novog. Od 5 zvjezdica dala bi najvišu ocjenu, to je 5 zvjezdica, zato jer naš program što smo ga saslušali bio je poučan, te smo naučili zanimljive stvari koje će nam poboljšati samo našu karijeru i koje će nam služiti u cijeloj našoj karijeri i time što se bavimo. Za početak suvozačko u reliju možda je po meni barem idealan početak, a ova saznanja potaknut će to da i možda u nekoj budućnosti vozački dio karijere bude jednako izvrstan kao i suvozački. Bilo je odlično, mislim da se treba ponoviti, puno smo toga naučili o raznim aspektima motosporta i dobro smo se zabavili, ja mislim svi. Puno smo toga naučili i od vozača koji imaju puno više iskustva od nas, puno prehrani o stvarima koje nisam uopće mislio da su bitni i mislim da će jako koristiti sasvim. Pristup cijeli bio jako multidisciplinaran, obuhvatio je zaista sva nama potrebna područja od nutricionizma, psihologije, etike, pripreme fizičke, tako da sigurno ogromna pomoć i nadam se zaista da će ovaj odaziv i naše reakcije i feedback biti znak i savezu našem i FI da se ovo mora održavati što češće. Da se čim više mladih ljudi, čak i izvan autosporta, uključi da nauči nešto više o samim uvjetima na cestama, normalnim uvjetima na cestama, tako i u autosportu, jer ta primjena je zaista vrlo široka. Poziv svim ženama, ali i svim dečkima da se uključe i da se uključe na ovakve akcije i kampove, jer znanje nam je svima dobro došlo.